Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebački informativni program. Kao da vrućine i požar na Jakuševcu nisu dovoljni, danas je gorila i takozvana kockica na Prisavlju, zgrada u kojoj se nalaze Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture te Ministarstvo turizma. Požar je navodno zahvatio više etaža zgrade izgrađene 1968. godine, u kojoj je nekada bio i centralni komitet, a koja je danas zaštićeno kulturno dobro. Vatra je ugašena za desetak minuta s obzirom da je navodno gorila samo fasada. Očevid je u tijeku, a uzrok požara će se znati nakon njega. Ozlijeđenih nema. Taj se nije rodio dok sam ja gradonačelnik da će zaustaviti razvoj. Nitko me neće spriječiti u tome, a za 3 godine ispod HNK imat ćemo garažu. Samo su neki od odgovora gradonačelnika Milana Bandića na sinoćnju burnu višesatnu raspravu o generalnom urbanističkom planu koji je trenutno u javnoj raspravi. Sinoć puna dvorana Gradske skupštine, skoro pa 4 sata rasprave i dobacivanja gradonačelnikovim suradnicima. Ne znači da će ovdje nastati anarhija. Da pače. Mislim, pročitao sam nekoliko naslova u novinama i kroz medije, pa bi vam htio objasniti koja nam je bila osnovna ideja. Dan kasnije, gradonačelnik na sve odmahuje rukom. Ni orasi, ni kruške, ni jabuke, ni Zagreb je naš. Ni mediji, niko neće zaustaviti razvoj grada. Razvoj, o kojem se javno raspravlja u špici ljeta od 31. srpnja do 14. kolovoza. Kada smo prije 7 godina donosili GUP, bilo je na javnim raspravama 50 do 60 ljudi. Jučer, koliko znam, bilo je 150 ljudi. Prema tome i to pada u vodu. No, osim što je u špici ljeta, primjedbe na javnu raspravu se ne mogu slati e-mailom. Primjedbe nije moguće slati mailom, iako je to dozvoljeno prema zakonu, no oni se nisu odlučili za to upravo kako bi došlo što manje ljudi. I oporba i dio struke tvrdi kako je Bandić učinio sve da se što manje ljudi sinoć pojavi u skupštini, a s obzirom da ne mogu primjedbe slati mailom i da ih što manje dođe. Zbog izmjena GUP-a je sinoć, kako kaže Smora, potegla u metropolu i arhitektica Gordana Domić. Krucijalno negativno je sve. Dakle, govorimo o tome da su kriva vrijeme javnih rasprava, da nam se prodaju priče o transparentnosti koje nisu transparentne, o tome da se prostor Velesajma i hipodroma planira devastirati na način da nam se prodaje kao nešto pa moramo od nečega živjeti. A upravo su Velesajam i hipodrom te gradnja zagrebačkog Manhattana, ono čemu se već nekoliko mjeseci raspravlja od kad se Bandić vratio iz Dubaija, no ništa to nije moguće bez usvajanja GUP-a u skupštini. Jedino što on ponavlja je to da on ima legitimitet na izborima. To je točno da on ima legitimitet na izborima, ali grad je naš, svih nas građana. Njemu je samo dan da upravlja u dobroj vjeri. A šta po dijelu civilnih udruga i struke Bandić ne radi. Tako su se mogle čuti skupštine brojne kritike, a i na mogućnost gradnje novih garaža u centru grada, što Bandić danas nije demantirao, već potvrdio. Kad dođete u Minhen, ja vas pozivam, vas i vaše urednike, da odu u Minhen i da vide kako je ispred opere u Minhenu, kao ispred naše HNK, dame sa toaletama idu u Narodno kazalište iz garaže. Hoće li se gradonačelnikovi planovi ostvariti, zapravo ovisi o Plenkoviću i HDZ-u, koji već godinama vrlo dobro surađuje s Bandićem na gradskoj razini, pa je za pretpostaviti da će izmjene GUP-a proći na idućoj skupštinskoj sjednici. Osim ako mu opet, kao i prošli mjesec, crveno svjetlo ne da HNS-ovo ministarstvo graditeljstva. U studiju Z1 televizije pozdravljamo gospodina Ivana Kujundžića, skupštinskog zastupnika HDZ-a, koji je kao dio vladajuće većine sudjelovao na jučerašnjoj javnoj prezentaciji prijedloga izmjena i dopuna GUP-a. Kako je sve prošlo, koji je stav HDZ-a po pitanju GUP-a, osobito onih i njegovih spornih dijelova, čućemo za nekoliko sekundi. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Kako je protekla jučerašnja prezentacija prijedloga izmjena i dopuna GUP-a? Navodno je bilo dosta burno. Pa, mislim da je bilo vrlo konstruktivnih pristupa. Bilo je jako puno građana, što strukovnih organizacija, predstavnika, akademske zajednice. Tako da mislim da je proteklo u jednome čak solidno akademskom tonu. Najviše zapravo kritika dobio je famozni projekt Manhattan kojim bi se zapravo rušili hipodrom i Velesa, te potencijalna gradnja nebodera, podzemne garaže u centru grada. Dajte mi malo po tom pitanju jedno pa drugo. Pa vidite ovako, obuhvat Velesajma i hipodroma je sigurno izazvao možda najveću pozornost.
No sad zamislite da je u vrijeme kad je Lenuci projektira Lenucija u Potkovu, da je netko isto tako možda predložio da to ostane u jednom zelenom, ne bismo imali donji grad. Bar ne u ovakvoj ljepoti. Isto tako priča sa hipodromom i Velesajmom mora biti razvojna priča grada Zagreba. Grad Zagreb je monocentričan grad i onda bi doživio svoju tu policentričnost i da pređe preko Save, a iz druge strane da se vrati Savi kao majci dijete. Jeli? Mi smo napustili rijeku Savu kao jedan svoj biser. Jedini možda grad u Europi koji je pobjegao od rijeke sa jedne i s druge strane, sjeverne i južne strane. Da bi se dogodila ta monocentričnost, posebice taj obuhvat se mora nekako urediti. I upravo ovaj sad GUP bi trebao imati zadaću, odnosno ovaj prijedlog izmjena i dopuna, da da šansu razvoja grada Zagreba preko Save u onom punom svom urbanom identitetu i duhu. Uh-huh. A što se tiče podzemnih garaža u centru grada? Vidite ovako, sigurno je jedan veliki problem sa parkiranjem ne samo građana koji žive u samome centru, nego i građana ili gostiju koji dolaze u sam centar. Sjećamo se povika na samu garažu u Cvjetnome. Danas je ona vrlo koristan objekat. Ne želimo špekulirati ni ulaziti u to kako se koristi i kakva je namjena i tako dalje. No, sigurno bi garaža u centru grada, da li će ona biti u Klajićevu ili u nekom prostoru, to će sigurno odrediti struka, omogućile lakšu protočnost u samome gradu, a nekako i samim građanima koji žive u svom naselju, lakše parkiranje u samim ulicama u kojima je sad nemoguće zapravo parkirati. No, parkiranje nije problem samo centra grada Zagreba. Imate periferiju Sesveta ili bilo koju drugu gdje vi ne možete uopće dobiti parkirno mjesto na samoj periferiji zbog loših urbanističkih uvjeta ili pravila po kojima su ljudi gotovo na nemogućim parcelama, malim gradili maksimum izgrađenosti. O tome bi bilo puno bitnije se pozabaviti sama struka. HDZ je navodno bio spreman podržati GUP u srpnju, iako su se zapravo žestoko bunili i građani, udruge i tako dalje. Pa mi smo ovako, stvar je malo drugčija. Mi smo partneri, logično, da pratimo tu i da nam je u interesu razvoj grada Zagreba u svojoj urbanoj punini i značenju. Ispričavam se. Samo reci. Znači, ja sam osobno inzistirao da ipak iziđemo iz ove ljetne pauze, stanke, kada su ljudi na odmoru. Pa čak su se i partneri djelomično složili. I mi smo zauzeli stav da bi bilo dobro da uđemo u jesen sa ovom jako bitnom temom, a ne sad, evo, koje je zapravo zazvalo. Što će biti ako struka ostane dalje pri tome da je to krivo? To se dogodilo zapravo zadnji put, no i struka je nama gotovo u 5 do 12 odgovorila vrlo negativno na ove izmjene i promjene prijedloge GUP-a. I ja sam posebice to alarmirao da nije dobro da zapravo budemo mi kao politika na jednoj strani, jer je Skupština predstavničko tijelo, a da zapravo struka bude gotovo u cijelosti na ovoj drugoj strani. Napravio sam jednu paralelu između onog velikog Rima i rimske arhitekture i onoga kako je nastao rimski grad, pa sam rekao politika mora biti ona via cardinalis, ona okomica koja donosi čvrste odluke i zastupa sve interese građana i grada Zagreba, sve društvene, kulturne i, hvala Bogu, i gospodarske. A struka, kompetencija, znanje mora biti ona via decumana, koja će se temeljiti na znanjima i kompetencijama i poštiva struku i da se zapravo svi zajedno susretnemo na tome forumu naših interesa grada. Je li to zapravo recept kako pomiriti struku i politiku ili? Pa to je zapravo recept. Bilo bi jako loše ako bi se opet dogodila slična situacija da struka bude u 100%-nom slučaju, odnosno da bude mimo politike ovdje, odnosno da nam zapravo da ponovo nekakvu žešću kritiku. A nadam se da se to neće dogoditi. Osnovno, tu je ministarstvo. Ministarstvo će sad mora također dati svoj zadnji... Baš zapravo, nekako u tom smjeru sljedeće pitanje. Gradonačelnik je početkom srpnja povukao GUP s dnevnog reda jer nije dobio zeleno svjetlo od resornog ministarstva. Krije li se po vama iza toga politika ili posao jednostavno nije dobro obavljen?
Pa ne bi bilo dobro da se krije politika. Odnosi HNS-a i Milana Bandića moraju biti njihovi partikularni odnosi i interesi. U to ne želim ulaziti. Ne daj Bože da je, rekao sam to i jednom zgodom, da je politika ovdje bilo šta reagirala prema ovome GUP-u kao nekakva partikularna politika zbog Milana Bandića. Ovdje se mora poštivati zakon, mora se poštivati struka i to je jedini meritum koje mi prihvaćamo. Sve drugo će zapravo ići van iz ove priče. Ne? Zagreb je jedini kontinentalni grad koji svoj GUP mora slati ministarstvo, znači na odobrenje. Zbog toga je grad, evo vidimo, podigao i ustavnu tužbu. Što očekujete od toga? Ovako, grad Zagreb je sigurno jedna posebna cjelina u Hrvatskoj i ja ne bih baš tu puno polemiziran, niti će moći ministarstvo reagirati negativno ukoliko se budu zapravo zakonski ispoštivala novi prijedlog promjena izmjena, odnosno novi rok. I ukoliko se to dogodi, mi ćemo zapravo onda na gradskoj razini gradski HDZ donijeti odluku, onu koju ćemo mi kao i zastupnici, odnosno klub, prihvatiti logično i tako postupiti. A to ćemo vidjeti kako će proces završiti. Upravo to, što očekujete na rujanskoj sjednici? Hoće li se GUP ponovo naći tamo? Ili? Pa vidite ovako, evo, mnogi su se bunili, ja sam došao s mora i radim i tako dalje. Jučer sam bio prisutan u skupštini. Dakle, svi koji su željeli reagirati na ovo, mislim da je bilo s jedne strane i dovoljno prostora, u ostalom 2-3 godine traje ova priča, tako da nadam se da će struka sad konačno dati svoje primjedbe koje će se, vjerujem, uvažiti, odnosno koje će se sigurno dobro razmatrati i da će se interes prije svega građana grada Zagreba, ali evo, vodimo računa da ovaj GUP ima prije svega, osim što on strateški dokument i intenciju da grad Zagreb u kulturnom smislu, gospodarskom prije svega, također razvija i da napredujemo. Mi ne možemo ostati u ovim gabaritima kakvim jesu. Znači, grad Zagreb se mora razvijati i preko Save. Do sad je to bila zaista svih ovih godina gotovo spavonca. On mora doživiti tu svoju policentričnost, ali u smislu urbanosti, a to pretpostavlja i kulturu i sve druge sadržaje. Evo, sad imamo dole, naravno, imamo hipodrom, imamo Muzej suvremene umjetnosti. Mislim da će gradonačelnik također naći interes i zajednički jezik i sa ljudima sa hipodroma. Posebice smo, to smo rekli više navrata, osjetljivi prema ovome rehabilitacijskom momentu na hipodromu. Na to ćemo posebno obrati pozornost. I to smo više navrata rekli i u HDZ-u da nam to posebice do toga stalo. Kao i konjički sport. No, ono što je možda bilo u jednom interesu privatnog možda doli biznisa i hobija, vjerojatno će se sa gradonačelnikom iznaći rješenje i za to. Evo, gospodine Kujundžiću, hvala vam što ste bili naš današnji gost. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima. Aktualna predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović najavila je da ulazi u utrku za još jedan mandat na Pantovčaku. Iako se to dalo i ranije naslutiti, sada je i službeno, što o tome, kažu Zagrebčani, bili dali povjerenje na još 5 godina ili u proteklih 5 godina nije zadovoljila. Saznajte u nastavku, slijedi Glas Zagrebčana. Evo, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je objavila novu kandidaturu. Pa eto, kako komentirate i što mislite, koliko ima šanse? Pa čujte, s moje gledišta je jedina ozbiljna osoba između ovim kandidatima. Znači, mislite da Škoro i Milanović nisu neka konkurencija? To je, znate šta, to ne vjerujem u to. A Milanovića, tu sam, tam sam, pa sad se ne djeluje nešto uvjerljivo. U redu je to i treba. Jer ovo sve drugo je još gore. Ona ima svoje poteze, male neke greške napravi, ali za mene ona jako dobro vodi. Pogotovo nakon ovog Knina, on je njezine izjave. Ja mogu samo reći da ja je neću podržati. Ako šta će biti, to ćemo vidjeti. A ovi ostali kandidati, kako njih komentirate? Ja jedino za Radničku frontu. Po vama, hoće to ići ili neće? Pa ja mislim da hoće, ima još tako ti koji misle da je ona dobra predsjednica. Ja smatram da ništa nije uradila, da je puno toga obećala i da je sve slagala, nije uradila za narod ništa. Pa mislim da jedini ozbiljni kandidat njoj će biti Zoran Milanović. Ako se kandidira, još nije objavio kandidaturu.
A ja mislim da će ona pobijediti i dobit će drugi mandat. Što se tiče njezinog rada kao predsjednice, mislim da je to uspješno radila. Jasno, uvijek ima u svakom radu grešaka, tako je ona možda negdje pogrešila, ali gledajući cjelokupno dobro obavila svoj posao. Mislim da je to solidno da ona prihvati to. Ona meni nije izgledala loša predsjednica. Znala se ponašati, znala se reći, znala je reći kad je šta trebalo. A čujte, u politici je tako. Nekad malo bolje, nekad malo lošije, ali ti kandidati koji su sada, ne znam na koga bi, opće Zoran Milanović mi ne dolazi u obzir da bi glasala za njega jer on je bio premijer i niš nije napravio. Čak je napravio i gluposti, ali dobro, ovi drugi. A Miroslav Škoro? Pa on je simpatičan, možda bi za njega čak i glasala. Pa jako lijepo, ono je pozitivna ličnost i mnogo radi za Hrvatsku, na svim pogledima. A što se Škore i Milanovića tiče, jesu konkurencija? Ne. Škoro možda malo da, ali Milanović ne. Dobro, dostojno nas je prikazala ovako složne i jedinstvene. A što se tiče Škore, ne znam baš puno, ali što se tiče Milanovića, ja smatram da bi se on trebao konačno definitivno povući. Hrvatskoj treba novi Tuđman, još je jednom rekao gradonačelnik Milan Bandić nakon pitanja o njegovoj potencijalnoj kandidaturi za predsjednika Republike. Nije rekao da se planira kandidirati, no nije niti odbacio tu mogućnost. I dok kandidati za predsjednika Republike niču kao gljive poslije kiše, zagrebački gradonačelnik još nije 100% siguran hoće li se upustiti i u ovu bitku. No ako ga se malo pikne, kaže, i on će u utrku za Pantovčak. Ako mi se bude dalo, ako me naljuti, možda se kandidira. Mene mora se malo piknuti, bocnuti da bi se kandidirao. Još me nisu piknuli. Ponovio je sada već mantru da Hrvatskoj treba novi Tuđman. Ako se ja kandidiram, onda ništa neće biti kao što je bilo. Hrvatskoj treba novi Tuđman. I bez obzira na ovlasti, predsjednik ima dovoljne ovlasti, ako ima leadership. Ja imam ovlasti koje imam u gradu, pa sam dobio 6 mandata. Nemam faraonske ovlasti, ali na žmiganje žmigavaca ne reagiram. Predsjednik države ima dovoljne ovlasti ako ima karizmu, viziju i leadership. Iako je prvotno rekao da ostale kandidate neće komentirati, ipak je po njima opleo. I to pošteno. Mislim da će se ovih dana kandidirati moj kum. Krorom, isto, on je čuo sad da ima dobar program za spas za Hrvatsku. Pa najću pustiti prije njega da se kandidira, da to bude plejada ovih koji su nešto napravili, za koji stoje velika djela i karijere. Govoreći o predsjedničkim kandidatima, dotaknuo se i pesih kučica. Pa zamislite cijanja iluzija, ljudi koji nisu napravili pesiju kućicu, govore kako će Hrvatskoj donesi blagostanje. Gdje su im djela? Šta su napravili u životu? A vi dajete prostora. Vi ste suodgovorni za to. Dakle, novinari su suodgovorni za sve veći broj predsjedničkih kandidata kao i za ono što govore i obećavaju. On nam, s druge strane, samo pomaže popuniti dnevnike. U sezoni kiselih krastavaca nema informacija. A ja još da ne radim, ne asfaltiram i ne bi imali šta prikazati na dnevnicima. A onda pustite koji izjavu tih mudrih glava koji nikad nisu ništa napravili i koji obećavaju hrvatskom čovjeku blagostanje. Šta možete, to je tako, to je Hrvatska. To što na prethodnim nacionalnim izborima nije ostvario zapaženiji rezultat, krivi svoju vezanost za Zagreb i dobar posao koji tu obavlja, kaže. Da je loš gradonačelnik, već bi odavno postao predsjednikom, zaključuje potencijalni kandidat za gradonačelnika Hrvatske. Naš prognostičar Kristijan Božarov zasluženo se odmara na Visu, no kako nam slijedi novi toplinski val, a onda i nagla promjena vremena, nakratko smo ga izvukli iz mora da nam telefonski kaže što nas sve očekuje u narednim danima, kao i do kraja kolovoza. Kristijane, čujemo se. Što nas očekuje u narednim tjednima? Pozdrav Josipe. Da, evo, pred nama je novi val vrućina. Neće trajati pretjerano dugo, čini se evo sljedeća 3 dana. Vrhunac te vrućine očekuje se u ponedjeljak. I do tada ćemo već imati u cijeloj Hrvatskoj temperature preko 30, ali čak i do 33-34 stupnja, ali najgore će biti baš tijekom ponedjeljka. Tad se temperatura može popeti čak i u Zagrebu do 35 ili 36 stupnjeva u hladu. Znači to će biti ono pakleni uvod u početak novog tjedna.
ali već iza toga vidi se i osvježenje, tijekom utorka bi zapuhao lagani sjeverni vjetar i on će spustiti temperaturu za nekoliko stupnjeva. Tu i tamo se čak može dogoditi i kraći pljusak, ali ništa dugotrajno, nikakva velika kiša. Biće to i utorak u stvari dosta dobro vrijeme, samo ugodnije, zdravije, svježije, lakše će se podnijeti sigurno dan nego u ponedjeljak. Nakon toga nema baš povratka ovako visokih temperatura, a to se možda nekako slaže i s onim narodnim vjerovanjem da prva promjena vremena oko Velike Gospe rashladi zemlju i more i da onda više nema nekako ljeto toliku snagu. Za sada vidimo puno lijepih dana i nastavku tjedna, dakle bit će dosta sunca, ali ćemo lakše podnositi temperature jer će one biti uglavnom do 30 Celzijevih stupnjeva unutrašnjosti. Naravno na Jadranu i koji stupanj više, tamo će se ipak to zadržati kao pravo ljeto. Za one koji idu kasnije na godišnji, nema za sada još uvijek straha. Telefonom nam se javio naš Kristijan Božaro. A u nastavku pogledajte što smo vam još pripremili. Policijska uprava Krapinsko-Zagorske evidentirala je tijekom jučerašnjeg dana dva teška kaznena djela krađe. U noći sa 7. na 8. kolovoza nepoznati počinitelj nasilno je ušao u poduzeće u Mokricama iz kojeg je otuđio veću količinu kablova vrijednosti više desetaka tisuća kuna. Nepoznati počinitelj jučer 8. kolovoza nasilno je ušao u obiteljsku kuću u Strmcu Stubičkom te otuđio zlatni srebrni nakit u vlasništvu 32-godišnje hrvatske državljanke čime je oštećena za nekoliko tisuća kuna. Motociklist 40-godišnjak zadobio je teške tjelesne ozljede u prometnoj nesreći u kojoj mu je vozač auta oduzeo prednost, zbog čega je udario u auto i pao na kolnik. Umjesto da mu je pomogao, vozač auta pobjegao je s mjesta nesreće. Nesreća se dogodila jučer u 16 sati i 50 minuta u Karlovcu na Donjoj Jelsi. Župan Sisačko-Moslovački Ivo Žinić u društvu ravnatelja Lučke uprave Sisak Ivice Štefičića i ravnatelja Županijske uprave za ceste Stipe Šapine obišao je gradilište komunalnog pristaništa na rijeci Kupi u Sisku. Razgovaralo se o aktualnim problemima prve faze gradnje i njihovom rješavanju, kao i o potpisivanju novog sporazuma između Sisačko-Moslovačke županije Hrvatskih voda grada Siska i Lučke uprave Sisak. Podsjećamo kako je prvi ugovor o sufinanciranju radova izgradnje komunalnog pristaništa na rijeci Kupi u Sisku potpisan početkom 2017. godine. Svaki pravi navijač Cibone želi znati kako će njegov klub izgledati iduće sezone, no na točan odgovor treba će još malo pričekati jer prijelazni rok i dalje traje. Vukovi su napravili dosta promjena u sastavu. Za sada su 4 igrača otišla, 4 stigla. Na klupi će i dalje biti Ivan Velić, trener koji je lani prekinuo dominaciju CDVite i naslov prvaka Hrvatske vratio u Savsku. Ovim kadrovima završila je lanjska sezona. I da, ako ste slučajno zaboravili, Cibona je slavila, pomila CDVitu u državnom prvenstvu i vratila naslov prvaka Lijepe naše pod Toranj. Pokušat ćemo biti na tragu te prošle godine, znači da napravimo roster, odnosno da dovedemo igrače koji žele igrati za Cibonu, koji žele dati svoj maksimum za taj dres i naravno sklopiti jednu dobru kemiju među njima. Jer kaže Velić da se jedino na taj način može ponoviti lanjska sezona, no neće biti lako. Pod Tornjem više ne stanuju Marko Tamarić, Rogić i Marko Ljubičić, a stigla su nova imena Miller, Sabeckis, Ramljak i Vucić. Najzvučnije ime svakako Quincy Miller, no on iza sebe ima tešku operaciju i pitanje je u kakvom će stanju doći među Vukove. Tu je teško nešto posebno reći, osim da je on bio vrhunski igrač i da prije te ozljede koji ima križnih ligamenata, sad ćemo vidjeti kad stigne kako će to biti na liječkim pregledima i kojem stanju će on biti fizičko, mislim. Igra tu gore ljetnu ligu u Americi, tako da mislim da je koliko toliko dobrom stanju i da je zdrav. Prema tome Cibona se s Millerom kocka, no ako pogode i bude dostojna zamjena za Markotu, onda dolaze do drugog problema, jer navodno Miller može iz kluba čim dođe zadovoljavajuća ponuda. No o tom potom. Onaj koji ne odustaje je neuništivi kapetan Marin Rozić. Još će jednu sezonu odraditi s Cibonom. On puno znači za Cibonu, za atmosferu, za samu slačionicu, to je spona sigurno između trenera i igrača i sigurno da će on svoj dio posla odraditi, u to uopće ne sumnjam. Gledali već Cibona je prema njegovom nasljedniku, kome dati kapetansku traku kada Roza ode u mirovinu.
mislim da je bio tu predodređen možda Markota, ali evo, nažalost, on je otišao, ali imat ćemo mi sigurno zamjenu za njega. Velić je posebno sretan što će opet u slačionici imati dragulja hrvatske košarke, još uvijek klinca Roka Prkačina. On je projekat i sigurno da će on dati svoje i ovu iduću sezonu. Sigurno da će puno više igrati, pogotovo u A1, a i u ABA ligi nego što je igrao prošle godine. Tako da neke utakmice ćemo možda i gubiti pod navodnike na račun toga što ćemo ga gurati ciljano, ali mislim da će Roko biti pravi, u to ne sumnjam. A ne sumnjamo ni mi u Cibonu, koja će najvjerojatnije kompletne pripreme odraditi u Zagrebu. Čuli smo malo prije našeg prognostičara koji nam je najavio paklene vrućine narednih dana, idealno za odlazak u prirodu po mogućnosti na veću nadmorsku visinu gdje su temperature ipak nešto niže. Medvednica odličan izbor, a i pogled na Zagreb je prekrasan. Pa pogledajmo. Prelazimo na vrijeme. Do kraja dana će biti suho i djelomično sunčano. Vjetar slab, a najviša temperatura zraka oko 30 Celzijevih stupnjeva. Tijekom noći malo niža. Bio prognoza će i dalje biti relativno povoljna. Pogledajmo sada i vremensku prognozu za prvi dan vikenda. U Zagrebu se nastavlja sunčano i još toplije vrijeme. Vjetar će biti slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od 18 do 22, a najviša dnevna između 32 i visokih 35 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza relativno nepovoljna. I bilo je to sve u ovim vijestima. Večernje su na rasporedu u 21 sat i 10 minuta. Ostanite dalje s program Z1 televizije. Doviđenja.